jako bitna utakmica za nas. Mislim da moramo ući od prve minute sa 120% i mislim da moramo vjerovati u svoju kvalitetu i s ovom pobjedom se vratiti na stari kolosijek, što bi se reklo. Pa očekujemo jednu tvrdu utakmicu, mislim da će se oni povući iza i čekati priliku na kontri, ali isto tako mislim da smo mi kvalitetniji od njih i vjerujem u pobjedu. Što se tiče njihovih igrača, mislim da mogu biti opasni zato što ekipa koja se bori za opstanak zna biti neugodna, ali jednostavno sve je na nama i nadam se da ćemo pobijediti.